Gost intervjua jedan je član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Martin Raguž. U političkom spektru Bosne i Hercegovine kretao se od liberala prije rata do visokog zvaničnika nacionalne stranke poslije rata. Obavljao je mnoge funkcije u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti. Umjerenost u stavovima o otvorenim pitanjima u državi plaćao je nešto skromnijim rezultatom na izborima. U osvit posljednje krize ponovo se pojavio na političkoj sceni. Martin Raguž član je predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora i političar bogatog iskustva. Iza njega je nekoliko mandata u oba doma državnog parlamenta, ministarske funkcije na federalnom i državnom nivou, te godinu dana predsjedanja Vijećem ministara Bosne i Hercegovine tokom 2000. i 2001. Mislim da, iako može se raditi o kratkom vremenu, da smo mi u stanju pokazati da u ovoj državi ima dovoljno ljudi koji mogu odgovorno pristupati rješavanju problema, bez obzira što se radi i o predizbornom vremenu i što se na današnjoj sjednici pojavila jedna vrsta, ja bih rekao, argumentacije koja ne bi trebala biti svojstvena kad se radi o funkcioniranju institucija Bosne i Hercegovine. Dva puta 2010. i 2014. kandidovao se za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ali bez uspjeha. Više od decenije bio je član HDZ-a Bosne i Hercegovine, no nakon trzavica učestvovao je u formiranju HDZ-a 1990. Jedan od političkih poteza te tada mlade stranke koji je ostao zapamćen jeste učestvovanje u obaranju tzv. Aprilskog paketa ustavnih promjena. Prijedlog amandmana na Ustav Bosne i Hercegovine nije dobio potrebnu dvotrećinsku većinu u Zastupničkom domu. Preuzeo je vodstvo 90-ke od Bože Ljubića 2013. godine. 2 godine kasnije povukao se s funkcije zbog zdravstvenih problema. Rođen je u Stocu, studirao u Zagrebu. Bio je prvi ministar za ljudska prava i izbjeglice naše zemlje. Iako se povukao iz aktivnog učešća u politici nakon okončanja mandata u Domu naroda 2018. u istupima u posljednje vrijeme ne isključuje mogućnost ponovnog aktiviranja na tom polju. Poštovani gledatelji i slušatelji Radiotelevizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua 1 je član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Martin Raguž. Dobrodošli u intervju 1. Dobar dan, hvala na pozivu i srdačan pozdrav i vama i vašim cijeljenim gledateljima. Gospodine Raguž, i sami ste u javnim istupima konstatirali da se geopolitička slika dramatično promijenila. U intervju za jedan entitetski servis krajem prošle godine rekli ste da je u igri budućnost Bosne i Hercegovine, citiram vas. Sumnjate li da Bosna i Hercegovina može biti ozbiljnije ugrožena od ovoga što trenutno imamo kao neku vrstu unutarnjeg ugrožavanja? Pa kad se pozivamo na geopolitičke okolnosti, a moramo, jer evidentno danas čitav svijet je u jednoj vrsti ozbiljnog tektonskog preslagivanja, vjerujem da konačno geopolitičke okolnosti globalne idu u prilog Bosne i Hercegovine. I to je sad moj odgovor. Znači, kad sam dao ovu ocjenu prije nekoliko mjeseci, ona se pokazala apsolutno, evo, s ove vremenske distance ispravnom. Teško je ko mogao anticipirati ove procese i dinamiku i žestinu raspleta događaja. Vidimo kako je reagirala Europa. Europa je u tom smislu reagirala na jedan način koji bi želio da pokušamo dodatno pojasniti ovdje. Znači, na način da je konačno zauzela jedan ritam i dinamiku da osigura taj prostor evropske slobode i sigurnosti u koji naravno spada u konačnici Bosna i Hercegovina. I to na 2 načina: prepoznavanje mogućih sigurnosnih izazova kroz slanje dodatnog kontingenta vojnika Eufora, a i kroz poziv da se ubrza prijem zemalja u Evropsku uniju, što je po meni najindikativnija stvar. I vjerujem da ta svijest geostrateška unutar Evrope će prevladati i omogućiti, bez obzira na sve ove izazove, da se taj prijem na neki način kvalitativno ubrza. Rekli ste da ste ohrabreni činjenicom da se vratila pažnja međunarodnih faktora. Pomenuli ste i sami, imamo povećanje broja vojnika Eufora, avioni NATO-a nadlijeću Bosnu i Hercegovinu, kontroliraju nebo, vojnici se raspoređuju na nekim neuralgičnim tačkama. Imali smo u proteklom ratu jedno neprijatno iskustvo sa politikama međunarodne zajednice prema Bosni i Hercegovini. Imate li povjerenja u akcije Zapada danas? Apsolutno. Mislim da se iz ovih nekoliko posljednjih odluka i zasjedanja Evropskog parlamenta jednog apsolutnog konsenzusa kad je u pitanju odnos prema agresiji na jednu suverenu zemlju, na jedan narod, na jednu naciju, na dovođenje u pitanje ukupnog mira u Evropi, mislim da je to ozbiljno premašilo sva očekivanja. Ilustrirat ću to samo pozicijom jedne Njemačke. Kada je kancelar Scholz bio nedavno u posjeti Moskvi i kad je razgovarao sa predsjednikom Putinom, rekao jednu stvar koja je zaista bila, rekao bi, civilizacijska. Nema sigurnosti Europe protiv Rusije, ima zajedno s Rusijom. Dakle, iz pozicije Njemačke kao lokomotive Europe on je nudio tu vrstu civilizacijskog dogovora koji će osigurati naravno i legitimne ruske interese, ali i evropske, a najvažniji interes u tom smislu bi bio trajni mir. Nažalost, očito nije došlo do takve vrste raspleta, uglavnom zbog činjenice da je Rusija vjerojatno već tada bila donijela odluke o vojnom, odnosno ratnom raspletu i ostvarivanju svojih interesa. Ali je Evropa nakon toga, pogotovo Njemačka, donijela neke odluke koje su bile nezamislive. Preko 100 milijardi eura za vlastito naoružanje, jer ona bila u tom smislu suzdržana. Preko 2% ukupnog društvenog proizvoda za NATO. Poziv zemljama i Evropi da hitno ovaj prostor uključi, integrira u Evropu. Sve se to desilo u roku 10-tak dana. A najviše argumenata u tom smislu daje u činjenice da ta energetska ovisnost koja je bila toliko izražena od Rusije, kad je u pitanju evropsko gospodarstvo, očito su ljudi u Evropi procijenili da je važniji mir i stabilnost i budućnost, pa makar ono zahtijevalo da se plati određena cijena gospodarska koja nije mala, naravno na svim stranama, u Evropi je pogotovo velika. Ali kad su takvi raspleti geostrateški i povijesni, onda sve pada u drugi plan osim mira i trajne stabilnosti. I u tom smislu mislim da se stvar, kad je Evropa u pitanju, odvija pozitivno. I još bi tu dodao zašto je to važno. To nije važno samo zbog nas ovdje u smislu ovog prostora jugoistoka Evrope, pa čak ni Evrope. Ako vidimo sada rasplet, svijet se mijenja iz unipolarnog gdje je uglavnom dominirala Amerika, u više polarni, policentrični, gdje se nažalost sada te interesne sfere iscrtavaju gusjenicama, gdje Rusija sigurno će biti jedno sidro. Kako će se to raspletiti, koji će prostor to sidro obuhvatiti i kakva će biti budućnost tog prostora, to je dugo pitanje. Plus Kina, plus Indija. Dakle, imamo potpuno jednu novu situaciju i u tom kontekstu Evropa kao mirovni projekt, skoro 80 godina mira, dominantnog mira, osim situacije rata u bivšoj Jugoslaviji i krvavog raspleta koji je pogodio najviše i Bosnu i Hercegovinu, nažalost. Imamo mir i Evropa u tom kontekstu, po meni, sa ovakvim pristupom može biti globalni svjetski korektiv i možda najutjecajnija, kako bi rekao, sigurnosna, filozofska i civilizacijska sredina koja može utjecati na te sada izrazito konfrontirane i zaoštrene pozicije u svijetu. Bosna i Hercegovina je u utorak uputila zahtjev Evropskoj uniji da naša zemlja dobije kandidatski status. Kolike su šanse da se tako nešto dogodi i kako bi takva eventualna odluka bila primljena u Bosni i Hercegovini? Pa Bosna i Hercegovina je još 2016. podnijela taj zahtjev. Nažalost, aktualni politički protagonisti u Bosni i Hercegovini nisu iskoristili taj momentum. I tada je bio povoljan moment. Potrošilo se puno vremena. Ne da nismo napredovali, nažalost, došli smo do duboke institucionalne i političke krize, pa i sigurnosnih izazova, ali nikad nije kasno i sad je momentum. Znači, sad je momentum. Ja očekujem apsolutno pozitivnu reakciju. Očekujem, dakle, da će se napraviti iskorak u odnosu na običajne procedure prijema koje su definirane temeljnim ugovorom o osnutku Evropske unije. Naravno, ne bjanko, morat će se neke stvari zadovoljiti, što je logično, ali obzirom da je Ukrajina, koja je u ovoj egzistencijalnoj situaciji opstanka podnijela takvu vrstu zahtjeva, očito je dakle da se sad stvara jedan novi momentum gdje će se Evropska unija odrediti o tom novom momentu i tehnologiji, odnosno metodologiji kako će se odnositi prema tim zahtjevima, ali sigurno da neće biti više ovoliko razvlačenja i pameti i dinamike i vremena i otvorenog prostora za manipuliranje s tim evropskim agendama. Mislim da se taj prostor potpuno sada suzio, da je ovaj rat koji je pokrenut protiv Ukrajine u stvari rat protiv Europe u suštini i da on ubrzava sve ove odluke i mislim da bi mi ovdje svi skupa u Bosni i Hercegovini trebali to prepoznati i trebali iskoristiti korist mira, sigurne budućnosti, evropske budućnosti i trajnog stabiliziranja odnosa ovdje i vraćanja povjerenja. Mislim da je sada taj povijesni moment. Niste odgovorili na drugi dio pitanja zašto sam to pitao. Da li, a i sami ste rekli da će se morati izvršiti neke obaveze kako bi eventualno taj status bio ubrzan, taj put Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji, da li će sa odobravanjem biti prihvaćena takva inicijativa, čak i ako bude upućena iz Brisela, s obzirom na očiglednu promjenu stava političkog vrha Republike Srpske prema određenim integracijskim procesima. Gospodin Radmanović je u ovom intervju, neću ga citirati, ali parafraziram, govoreći o promjeni stava Republike Srpske prema NATO integracijama, rekao da nije isključeno da se i odnos prema putu ka Evropskoj uniji promijeni u dogledno vrijeme. Pa vidite, teško je sad spekulirati sa takvom vrstom političkih pozicija, ali ja ukazujem na okolnosti koje idu u pravcu da je to dobro za sve u Bosni i Hercegovini, pa i za poziciju Republike Srpske kao kategorije unutar Dejtonskog mirovnog sporazuma. Mislim da je to optimum jer evropski koncept ne dovodi u pitanje niti identitete, niti entitete, nego ih harmonizira i stavlja i jedan širi kontekst postizanja kompromisnih rješenja unutar određenih evropskih vrijednosti i standarda. Mislim da je to spasonosno za sve nas ovdje. Ne znam ko može i zbog kojih razloga i koji to neki drugi ciljevi, interesi mogu biti da se taj evropski pristup sad dovodi u pitanje. To stvarno o tome ne bi sada spekulirao. Vjerujem da neće biti prostora za takvu vrstu agende. To je moje mišljenje. Ne isključujem, dakle, to uvijek ovisi od onih koji zagovaraju određene političke pozicije, ali takva agenda nije usmjerena ni protiv jednog naroda, ni protiv jedne države. Dapače, mislim da i ono što nam treba mir ovdje na ovom prostoru, mir treba svima. Mir, rekao sam već u više navrata, nije sve, ali bez mira sve je ništa. I ova Evropa kao mirovni projekt može omogućiti svima da valoriziraju i svoje specifične interese, i nacionalne, identitetske. I mislim da bi bilo pogrešno interpretirati ovo kao moment da se ta evropska agenda dovodi u pitanje. Amerikanci su nametnuli drugi stepen sankcija članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Dodiku. O tome se ozbiljno raspravlja i u Evropskom parlamentu. Podržavate li sankcije kao vid rješavanja krize? Pa vidite, sankcije su ono krajnja mjera. To nije moje mišljenje, to je mišljenje svih ozbiljnih i analitičara i političkih aktera. I vidimo koliko se unutar evropskih struktura već duže vremena to pitanje raspravlja, da konačna odluka još nije donesena. Znači, daje se šansa rješenju, dijalogu, kompromisu, povratku institucije i mislim da još uvijek treba dati šansu mogućnosti da se stabilizira institucionalni poredak u Bosni i Hercegovini temeljem aneksa 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma, da se odluke donose unutar institucija Bosne i Hercegovine o svim ovim pitanjima, da je legitimno imati određene interese i zahtjeve, ali isto tako znate kako ih možete ostvarivati unutar institucija. A kad je pozicija Republike Srpske u pitanju, to je ekskluzivna pozicija u odnosu na sve aktere u Bosni i Hercegovini u smislu mogućnosti zaštite interesa i entiteta i nacionalnih interesa unutar i parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, vijeća ministara i predsjedništva. Imate dvostruki efektivni veto, prema tome tu možete otvarati pitanje i oko nadležnosti, ali ne unilateralno, to nije način i to ugrožava mir i stabilnost. I naravno dakle da Evropa pokušava, pogotovo sad u ovom kontekstu, ne otvoriti još jedno krizno žarište, nego dati prostor i ja mislim da će ovi mjesec dana na koncu odluku o sankcijama donosi Evropsko vijeće. Vidjeli smo da u Evropskom parlamentu jedno većinsko raspoloženje ide u korist sankcija, ali sankcije će pogoditi sve u Bosni i Hercegovini. Ako vi isključite mogućnost da dobijete za dva projekta strateška na koridoru 5C i drugim infrastrukturnim projektima koji prolaze kroz Republiku Srpsku 600 miliona eura, vi onda de facto sankcionirate čitavu Bosnu i Hercegovinu i proces njenog ubrzanog i konačnog povezivanja na evropske koridore, što je imperativ. Tako da vjerujem, ja osobno vjerujem da će ovi naredni mjesec dana doći do povratka u institucije, do stabilnog rada institucija, do dijaloga koji će rješavati ova otvorena pitanja u partnerstvu s Evropom i da građani i ljudi ovdje neće morati plaćati visoku cijenu kroz te sankcije. I sami ste rekli da je većinsko raspoloženje u Europskom parlamentu da sankcije ipak budu nametnute. Kako u tom kontekstu komentirate ponašanje hrvatskih europarlamentaraca iz HDZ-a? Pa vidite, tu je hrvatska pozicija unutar rasprava koje se trenutno vode u evropskim strukturama, bilo u parlamentu, bilo u Evropskom vijeću, bilo unutar Evropske komisije, gdje je Hrvatska zastupljena i sad vidimo šta znači biti za stolom, evropskim stolom. To je ono što se nama nudi ovdje svima i mislim da je to neprocjenjiva stvar, nije valorizirana niti u javnosti, niti u medijima, niti u političkim strukturama. Kolika je to prednost kad ste u poziciji da koristite tu činjenicu da ravnopravno možete sudjelovati u donošenju najvažnijih odluka. Hrvatska je tu iskazala svoj stav, ali taj stav treba staviti u kontekst njenog ukupnog političkog stava prema ovim izazovima. To je da Hrvatska snažno podržava stabilnost, integritet, suverenitet Bosne i Hercegovine. Unutar toga da podržava euroatlantski put Bosne i Hercegovine, naravno podržava reforme. Imaju svoju ocjenu koje su to reforme vrlo važne, a to se očito probija sada ne samo kao hrvatski stav, nego kao evropski, pa čak i američki stav da je reforma izbornog zakona suštinski važna za stabilnost i budućnost Bosne i Hercegovine. U tom jasno su se pozicionirali šta oni očekuju da domaći akteri dogovore kad je u pitanju reforma izbornog zakona i daju do zadnjeg momenta šansu dogovoru koji bi omogućio tu vrstu mira i stabilnosti. Tako da ne mislim da su tu negativni, čak mislim da su, kao što je i Bosna i Hercegovina vitalno zainteresirana za stabilnost svojih granica. Hrvatska ima najdužu granicu, ona nije samo hrvatska, ona je evropska granica, to vrlo često zanemarujemo i tu Hrvatska ne može do kraja samostalno donositi odluke. Ona je i NATO granica jer je Hrvatska članica i NATO-a, tako da to ne bi trebalo predstavljati problem, nego zapravo prednost pri rješavanju ovako zgusnutih i važnih pitanja. I ono što je još važno reći, vidimo da su i SAD za 14. do 18. ovog mjeseca najavile strateški forum sa Hrvatskom u Vašingtonu, prepoznavajući ovaj rasplet geostrateški značaj te pozicije Hrvatske i pokušavaju je sigurno staviti u funkciju pozitivnog raspleta ovdje. Ja bi tako gledao stvari kad je Republika Hrvatska u pitanju. Ima li prema vašem mišljenju smisla poziv Evropske unije članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine da iduće sedmice dođu u Brisel na debatu vanjsko-političkog komiteta Evropskog parlamenta dok se prijeti sankcijama jednom od njih trojice? Pa naravno da ima. Vidimo dakle da šta znači izostanak dijaloga i šta znači blokada određenih procesa. Znači tu priliku ne bi smjeli propustiti. Znači, vrijeme ide, to je već naredni tjedan, znači za 7-8 dana i treba dati šansu svim akterima da demonstriraju u najvećim evropskim institucijama svoj odnos prema ovim izazovima i pitanjima, a oni nisu mali. Prema tome, ja očekujem da će ovo dodatno probuditi i učiniti odgovorni sve aktere, pa i oni koji su dobili poziv od Brisela, da se dođe do rješenja koja će značiti jedan pozitivan kompromis, ne negativan, ne truli kompromis, u korist prvenstveno Bosne i Hercegovine i njene budućnosti, ali isto tako u korist svi njeni naroda i građana na način da se nikad više ovdje ne ponove ratni scenarij, dovođenje u pitanje budućnosti i ovakav egzodus koji je bio tijekom ratnog raspleta gdje je preko pola stanovništva Bosne i Hercegovine moralo napustiti. Vidimo šta se sad dešava ovdje u Ukrajini. Tako da zaista mislim da ovo mora učiniti sve te aktere krajnje odgovornim. Posle toga, naravno, svi oni koji bi ignorirali tu vrstu odgovornosti i suprotstavili se tim ispruženim, pozitivno ispruženim rukama, mislim da će morati onda preuzeti ukupnu odgovornost za procese koji će se ovdje dešavati. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović tvrdi da Bošnjaci u Bosni i Hercegovini ugnjetavaju Hrvate. Osjećate li se ugnjetenim? Pa vidite, ne radi se ovdje sad u pitanju izbora riječi. Vidimo da je predsjednik Hrvatske u tom smislu vrlo često osebujan, egzotičan u izričajima svojim, ne samo kad su pitanje odnose u Bosni i Hercegovini, nego globalno. Mene zanima kao čovjeka koji ovdje živi, koji je vezao kao i značajan dio ljudi sudbinu svoju, svoje obitelji. Za ovaj prostor zanima me trajna stabilnost i mir u Bosni i Hercegovini. Zanima me pozicija i vlastitog naroda kojem pripadam, ali ne završava tu moja odgovornost. Ona završava za svaki narod i za svakog čovjeka ovdje i tako bi trebali postaviti stvari. Ako gledamo činjenično i argumentirano, ja sam za tu vrstu priče, a ne da se uvučemo u odgovor ovo pitanje temeljem nečije izjava. Znači, ako gledamo ono što je dogovoreno u Dejtonu, da je ovo država tri konstitutivna naroda u preambuli svi ostali građana organizirana kroz dva entiteta, i kad vidim ustavno-pravnu poziciju konstitutivnih naroda unutar entiteta i na razini Bosne i Hercegovine, vidim objektivno, argumentirano da ako sagledamo prvo poziciju u entitetima, u nijednoj vladi entiteta Hrvate ne mogu samostalno utjecati na jednu odluku. U Republici Srpskoj to sebi mogu apsolutno većinski, u vladi Federacije Bošnjaci. Ako vidimo način odlučivanja u parlamentarnoj skupštini i u zastupničkom domu, domu naroda, Hrvati nijednu odluku ne mogu samostalno utjecati. Tako da ta pozicija je objektivno na neki način derogirana kroz kasniju, rekao bih, razradu početno od Berijevih izbornih pravila i propisa iz 2000. godine do nametanja ustavnih amandmana od strane visokog predstavnika gospodina Petrića kad je u pitanju odluka o konstitutivnosti, gdje je dodatno razvodljena ta pozicija u Domu naroda, jer su domovi naroda po Ustavu ta mjesta, ustavna, institucionalna, gdje se treba štiti vitalni nacionalni interes. Tako da u tom kontekstu smatram da ta pozicija Hrvata kao konstitutivnog naroda zaslužuje ozbiljnu raspravu, ozbiljan odgovor i ozbiljno rješavanje. I to nije rješavanje parcijalno, niti ga treba vezati ni za jednu stranku, ni za HDZ, ni za Dragana Čovića, ni za Martina Raguža, niti bilo kog pojedinačno, nego za jedan od tri konstitutivna naroda koji ima svoje ustavno pravo, povijesno pravo kao i drugi ovdje, da ima jednu jednakopravnu poziciju kad su u pitanju kolektivna prava. I to je po meni ne u korist samo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nego najviši interes Bosne i Hercegovine. I po meni to je najveći manevarski prostor za trajnu stabilizaciju odnosa, prvo u federaciji između Hrvata i Bošnjaka, jer u ključnim povijesnim momentima i ratnim i vojnom raspletu stvaraju pretpostavke za mir kroz Vašingtonski i Dejtonski sporazum. Ta sinergija je bila ključna. Odakle je dolazila pozitivna energija u korist države, sad je ona, nažalost, zaoštravanjem odnosa u federaciji i ovakvim raspletom izgubljena, tako da su do izraza došle ove tendencije dosta negativne iz Republike Srpske koje utiču na ukupne procese, tako da bi svi trebali naučiti lekcije i okrenuti se budućnosti kroz argumentiranu raspravu o ovim pitanjima. U intervju za jedan magazin 2013. godine rekli ste Hrvati nisu problem, oni su rješenje. Pogotovo u ovakvom prostoru udaljavanja Sarajeva i Banja Luke na dnevnoj osnovi, kao jedan srednji put i vezivno tkivo. Kako u tom kontekstu gledate savezništvo predsjednika HDZ-a i predsjednika SNSD-a? Pa vidite, oni su predsjednici dvije jake stranke i očito su kroz višegodišnji komunikacijski i međusobni odnos razvili određeno partnerstvo koje se manifestira i doživljava na različite načine u Bosni i Hercegovini. Znači, ovaj način pristupa problema unutar Bosne i Hercegovine, po meni ignoriranje značaja ovog hrvatskog pitanja, otvaralo je mogućnosti i za različite taktičke pozicije aktera i ja se ne bi odnosio prema tom njihovom personalnom savezništvu, nego prema načinu na koji smo sada svi dovedeni u ukupno stanje odnosa u Bosni i Hercegovini. Evo vidite, hvala vam na ovoj interpretaciji iz 2013. godine. To je bilo, dakle, prije 9 godina. Ta izjava je moja sada aktualnija sada nego tada. Znači, nijedan savez, 2 protiv 1 nije dobar u Bosni i Hercegovini. Nijedan. Bilo koja kombinacija. Znači, time sam vam dao odgovor na to pitanje. Znači, kad su u pitanju kolektivna prava, znači, mi imamo sada činjenicu da je kulminirala jedna priča oko srpskog sveta. Nakon memoranduma 1, pa memoranduma 2 i tako dalje. I vidimo, dakle, da unutar tog koncepta vi imate, kako bi rekao, jedan odnos gdje se gubi, kako bi rekao, interes za Bosnu i Hercegovinu i na neki način ona se sve više osporava iz te pozicije. Imate jednu drugu poziciju dominantno unutar federacije gdje se je procijenilo da je sad politički momentum da se na neki način ide na koncept jedan čovjek, jedan glas. I to se sad vidi kroz zahtjeve da se Dom naroda u federaciji poistovjeti sa Vijećem naroda u Republici Srpskoj, čija uloga de facto protokolarna. Umjesto da tražimo, dakle, da i u Republici Srpskoj imamo jedno institucionalno određenje i tijelo gdje će se i Bošnjaci i Hrvati u Republici Srpskoj moći snažno zalagati i braniti svoje vitalne nacionalne interese, ovdje se ide sad zahtjev da se... Pa zašto ne tražite? Pa ja tražim. Ja sad govorim svoj stav. Znači, i govorim, dakle, da je važno, dakle, da se u tom kontekstu stabiliziraju odnosi u federaciji kako bi se mogao artikulirati jedan zajednički stav iz federacije prema tom zahtjevu. Jer, naravno, to isto pravo onda treba legitimno ovdje ostvariti u potpunosti i kad je u pitanju pozicija srpskog naroda unutar federacije. I u ovoj fazi to bi bila jedna odgovorna politika, a ne ići dalje derogirati ovakav Dom naroda i zaoštravati politički odnos u federaciji, dovodeći u pitanje ustavno pravo hrvatskog naroda da štiti vitalni nacionalni interes. Došli smo do naše redovne rubrike u kojoj pitanja gostu intervjua postavljaju ličnosti iz javnog života Bosne i Hercegovine. Vas su pitali novinari Peo Gašparević i Marko Divković i aktivista Marin Vago. Gospodine Raguž, Dejtonskim sporazumom Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu dobili nikakav institucionalni branik da mogu birati svoje političke predstavnike u tijela vlasti u Bosni i Hercegovini i Federacije BiH. Takva jedna situacija stvorila je dugogodišnju trzavicu političku između hrvatskih političkih stranaka i bošnjačkih političkih stranaka. Na koji način vi mislite da se može obnoviti potrebna suradnja, politička suradnja između Hrvata i Bošnjaka u političkom smislu u Bosni i Hercegovini? Gdje vidite prostor da se uklone nesporazumi i na koji način mogu se unaprijediti ti odnosi u Bosni i Hercegovini koji su iznimno važni? Pa ovo je jedno od centralnih pitanja u stvari za mogući pozitivan rasplet ove situacije kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. Na toj razini pitanja koje je uputio gospodin Gašparević mogu reći, dakle, da je zajednički interes i političkih predstavnika bošnjačkog naroda i hrvatskog naroda, kad govorim u tim kategorijama, znači da stabilna, multietnička, pluralna, demokratska Bosna i Hercegovina integrirana u Evropsku uniju i NATO savez. I mislim da su tu interesi da bi se trebali potpuno poklapati. Unutar toga, znači, treba voditi reforme koje će omogućavati ispunjenje evropskih kriterija. Kroz europeizaciju Dejtona, ja sam prije 10 godina nazvao taj proces europeizacija Dejtona, znači u tijelo Dejtona koje je takvo nesavršeno, nedovoljno funkcionalno po općoj ocjeni, treba unositi evropske kriterije i vrijednosti. I tu moramo doći do toga da nema niko, ni Hrvati, ni Bošnjaci, ekskluzivno pravo da tumače koje su to vrijednosti i tu se krije formula rješenja. Po meni je formula tu da se standardiziraju nacionalna prava i izbalansiraju sa individualnim građanskim pravima. Da klatno ne ode radikalno ni na jednu ni na drugu stranu, nego upravo taj srednji evropski put, pluralni, inkluzivni, koji će onda de facto ostaviti iza nas ove prijepore i omogućiti da se oslobodi energija u korist čitave zemlje. Modeli su tu mogući različiti. Jedan od njih je i ovaj elektorski koji je na stolu, koji po meni ne izaziva nikakvu dodatnu podijelu kako žele neki predstaviti, nego unutar ovakve strukture federacija omogućava da se zadovolji legitimni hrvatski zahtjev da većinski utječu na izbor legitimnih predstavnika u institucije gdje se štiti vitalni nacionalni interes, to su predsjedništvo i Dom naroda. Mi vidimo dakle činjenicu dakle da predsjedništvo Bosne i Hercegovine u članku 5 je definirano da se iz federacije bira Hrvat i Bošnjak, iz Republike Srpske Srbi. Ali u članku 5 stavak 2 pod D kaže se da bošnjački član predsjedništva, ako je ugrožen vitalni nacionalni interes svoj zaštitu i zahtjev podnosi i bošnjačkom klubu u Domu naroda Federacije Hrvatske. Dakle, to su eksplicitne ustavne formulacije. Znači, iz njih proizlazi načelo povezanosti izborne volje između člana predsjedništva i Doma naroda. Dakle, da ta većinska volja treba biti izražena u izboru. Naravno, ona ne smije biti isključiva i do kraja. Ja sam uvijek bio za to da se dopusti taj međusobni utjecaj na izbor koji će biti korektiv svima. I ovaj elektorski model mislim da to može omogućiti. Stvar je naravno sada pregovora eksperata da se to dovede i da to bude sukladno i stajalištima Evropske komisije i Venecijanske komisije i da zadovolji evropske standarde. Mislim da je sad pravi moment da tu vrstu međusobnog iskoraka svi skupa napravimo i to bi bio moj odgovor na ovo pitanje i okrenemo se o životu, problemima, dostojanstvu radnika, majke, žene, rodilja, djece, profesora, dostojanstvu rada, sprečavanju ovog nezapamćenog stampeda i odlaska egzodusa. Dakle, malo je toga u fokusu, trebamo se tome okrenuti. To bi bila odgovorna politika. Evo. Jasno je da je veliki broj Bošnjaka glasao za gospodina Komšića. Također je jasno da je veliki broj Srba glasao za gospodina Čovića. Gospodin Čović u tome vidi nesavladivi, gotovo svjetski problem. Komšić ne. Kako na sve to gleda gospodin Raguž? Pa, djelomično sam već odgovorio na ovo pitanje. Znači, mora postojati u višenacionalnoj, multietničkoj Bosni i Hercegovini, dok je ovakav ustroj Bosne i Hercegovine i ovakve institucije na ovaj način definirane, mora postojati poveznica između izborne volje i tih ključnih institucija gdje se štiti vitalni nacionalni interes. Ne mislim da ona do kraja treba biti 100%. Mislim da je moguće naći formulu koja će harmonizirati dakle i tu nacionalnu dimenziju i utjecaj tog individualnog, odnosno građanskog koncepta na funkcioniranje i izbor. I tu vidim rješenje. Ova dosadašnja rješenja apsolutno su, rekao bih, iscrpljena. Vidjelo se da i ovaj koncept koji je u zadnja 3 izborna ciklusa koji je prezentiran kroz izbor gospodina Komšića nije donio ništa ozbiljno, konstruktivno za zemlju. Dakle, treba tražiti iskorak u odnosu na to. Što misli o fenomenu teških političkih problema, izazova koje imaju naše političke elite, a s druge strane nemaju nikakvih problema u formiranju, održavanju tehničkih vlada, distribucija novca na svim razinama i tako dalje? Pa to je apsolutno fenomen, možda rekao bi u evropskim ili širim razmjerima kao pitanju Bosne i Hercegovina. Kad vidite u ovih više od 2 desetljeća gdje su uglavnom skoro pa isti akteri na javnoj sceni i unutar institucionalnog odnosa, formiranja određenih zajedničkih struktura vlasti, i kad je u pitanju bila raspodjela tog izbornog kolača kroz zakonodavnu, izvršnu vlast, kroz javna poduzeća, kroz sve druge bitne pozicije, činjenice da su prilično lako i jednostavno nalazili dogovore. A kad je u pitanju ovaj životni, strateški pristup od interesa svakog čovjeka, svakog građana, svaki narod u Bosni i Hercegovini, vidite da je to išlo obrnuto proporcionalno. Tom odnosu išlo u jednu vrstu konfrontacije koja ne samo da je bila konfrontacija, nego u smislu kontaminiranja javnog prostora gdje se počeo rezati zrak između običnih ljudi, pripadnika različitih nacija, na neki način manipulacija s tim nacionalnim identitetima i osjećajima kako bi se zaštitio taj pristup dominantni raspodjele moći i utjecaja bez odgovornosti. Bila je ovo naša redovna rubrika, slijedi marketing i nakon toga ćemo nastaviti razgovor. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Dobrodošli natrag, gledate Intervju 1. Naš gost je član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Martin Raguž. Šta to priječi demokratizaciju hrvatskog političkog bića, osim načina izbora političkih predstavnika u institucijama BiH? Postoji dojam da manje stranke koriste tu situaciju i taj izgovor da se priklone HDZ-u i tako opstaju na političkoj sceni. Zašto nema dovoljno hrabrosti da se krene u demokratizaciju? Sad, zašto nema dovoljno hrabrosti? Znači, ne bih želio biti ovdje osoban u vašoj emisiji, ali znači, i nastanak 90-ke je bio možda najhrabri iskorak i rezultati koji su tada postignuti. Pa i kampanja koju sam vodio za člana predsjedništva pod sloganom "Ovo je naša zemlja" i rezultati koje sam ostvarao bili su na neki način jasan signal da unutar i hrvatskog biračkog tijela i političkih struktura ima prostora za pluralizam i takmičenje i konkurenciju. Nažalost, procesi ukupni nisu išli dalje u pravcu ohrabrivanja takvog jednog smjera unutar Hrvata u Bosni i Hercegovini, nego naprotiv zaoštravali su ova egzistencijalna politička pitanja kad je u pitanju hrvatski narod konstitutivni, naravno tu isto tako se to može reći i za Bošnjake i za Srbe, i sužavali su tu vrstu prostora, a obzirom na malobrojnost hrvatskog naroda. Znači, ovdje jasno želim napraviti distinkciju. Ovdje Bosna i Hercegovina nije nikakva igra brojeva, to je igra sadržaja, odnosno odnos sadržaja i vrijednosti. I to kad se postavi tako Bosna i Hercegovina, ona će biti superiorna, ne samo unutar evropskih okvira, obzirom na dodir različitih i religija, i civilizacija, i kultura, koje konačno treba pretvoriti u prednost, a ne u nikakav hendikep. Znači, ta malobrojnost, a obzirom na sve agresivniji pristup prema načinu izbora u ključne institucije u Bosni i Hercegovini, tjerao je hrvatske političke predstavnike u jedno ponekad i možda i nekritičko zajedništvo. Zajedništvo treba na strateškim i nacionalnim pitanjima, ali ne može biti zajedništvo na nepotizmu, na korupciji, na monopolima. Na tome ne može biti i niko nema pravo unutar Hrvata ako želi biti odgovoran, solidarizirati se sa određenim tendencijama koje su evidentne i unutar hrvatskih političkih struktura. Tako da ove manje stranke, naravno, one objektivno pitanje koliko su imali uopće potencijal da se nametnu kao sa takvom jednom vrstom pristupa kao alternativa tom dominantnom narativu HDZ-a Bosne i Hercegovine. Da biste vi bili alternativa toj jednoj strukturi koja je sebe etablirala kroz 30 godina intenzivnog političkog djelovanja u najtežim povijesnim vremenima, što ne treba ignorirati, ali isto tako u situaciji da koristi sve instrumente moći koji stoje na raspolaganju, da tu kroz svoju infrastrukturu na neki način kreira i utječe na društvene procese, vi morate imati ili stratešku viziju koja će biti superiorna tom jednom modelu, koja će nuditi rješenja ne samo za Hrvate, nego i za čitavu Bosnu i Hercegovinu. I ja tako gledam na stvari. Svaki put kažem hrvatsko pitanje, ja mislim istovremeno i bošnjačko i hrvatsko i individualno. Sad je pitanje ko je u određenom momentu i gdje na kom prostoru Bosne i Hercegovine ugroženije ili važnije ili prioritetnije. Samo je to važno reći. Dakle, i sigurno je da ovaj iskorak oko rješavanja izbornog zakona u ovom suštinskom smislu bi definitivno intenzivno i kvalitetno pluralizirao i političku scenu Hrvata i tako donio da se u Bosni i Hercegovini mogu formirati parlamentarne većine na temelju određenih zajedničkih politika i programa, što nikad nije bio slučaj. Uglavnom je bila raspodjela kolača i to je budućnost. Vjerujete li da još ima vremena da se postigne dogovor oko izmjena izbornog zakona? Vjerujem, čvrsto vjerujem. Sve drugo bojim se da bi bilo neodgovorno za sudbinu svih nas u Bosni i Hercegovini. Ono što ohrabruje jeste taj značaj tog pitanja koji je prodro ne samo na razinu eksperata i ovih međunarodnih predstavnika koji imaju mandat unutar Bosne i Hercegovine, nego rekao bi na razinu vrha Evropske unije i SAD-a kao ključnih partnera Bosne i Hercegovine, i vjerujem da će taj jedan angažman i medijatorstvo doprinijeti da se ovdje postiže jedan dogovor u korist svih i da će se prestati manipulirati sa tim pitanjem, pogotovo ostvarivati dnevno političke stranačke poene i u pripremi za izbore u listopadu ove godine. Mislim da je to također treba maknuti u stranu. Ovo nije nikakvo stranačko pitanje, ovo je egzistencijalno pitanje, ne samo Hrvata, nego Bosne i Hercegovine. Čini mi se da je za sve aktere političkog života unutar hrvatskog političkog bića najteže pitanje šta biste savjetovali ukoliko ne dođe do izmjena izbornog zakona, da li učestvovati u narednom izbornom takmičenju? Da, to je sigurno jedno hipotetičko, složeno i vrlo zahtjevno pitanje, ali evo da se vratimo na ovaj prethodni odgovor. Zaista dok god postoji i jedna sekunda mogućnosti da se stvar riješi, treba joj dati šansu. I vjerujem dakle da ovaj odnos snaga trenutno u Europi i u svijetu ide u prilog budućnosti Bosne i Hercegovine kao multietničke države gdje se više neće nikad dovoditi u pitanje niti identitetska, niti građanska individualna prava i gdje će se na neki način okrenuti jedna nova stranica poštivanja evropskih vrijednosti i vjerujem dakle da je to sad moment, je li to mjesec dana, je li dva, da li će se otvoriti prostor dodatni vremenski da se preduprijedi mogućnost negativnog raspleta na ovim izborima, mislim da treba sve učiniti. Ako se na konstitutivnosti insistira kao na mehanizmu zaštite prava naroda, kao nekoj vrsti garancije, kako je moguće da konstitutivni jedni drugima osporavaju jednakopravnost? Pa to je to. A da ne govorimo o onima koji nisu konstitutivni, o ostalima i građanima. To je taj temeljni problem, znači instrumentalizacije temeljnih vrijednosti ove zemlje. Instrumentalizaciju dnevno-političke ili parcijalne svrhe. Znači, Bosna i Hercegovina se mora gledati kao cijelina. Unutar te cjeline, znači, nema veze gdje ste u većini i gdje ste u manjini. Vam mora biti zajamčeno pravo kao konstituenta, bilo u individualnom građanskom smislu, bilo u kolektivnom, nacionalnom, da su vaši interesi zaštićeni. I u tom niko ne gubi, nego svi dobivaju. Bojim se da je ovdje problem mnogo dublji. I njega smo otvorili na početku. Znači, u Dejtonu je jednom sinergijom najjačih svjetskih sila zaustavljen rat. Znači, ali nije do kraja doneseno jedno održivo i funkcionalno rješenje ustavno za Bosnu i Hercegovinu. To sad svi ozbiljni ljudi u svijetu i analitičari razmatraju tako. I šta se išlo dalje? Umjesto da se ide u traženje i funkcionalizaciju tog rješenja koje je, hvala Bogu, donijelo mir i omogućilo jedan vremenski okvir i prostor da se dogovaramo i u hodu rješavamo ova otvorena pitanja. Nakon Dejtona, bez obzira na izuzetno jak angažman međunarodnih struktura, bez presedana, ako znamo da je ovdje bilo 60-70 tisuća vojnika, koliko milijardi, desetina milijardi novaca je dato u obnovu zemlje, u određenu vrstu reformi i tako dalje, mi smo se opet vratili na početak na ovu abecedu međusobnih odnosa. I mislim da je tu rješenje. Mi se prvo međusobno moramo priznati. Onda kad to priznanje napravimo i u individualnom i kolektivnom smislu, onda to moramo harmonizirati, nikad više konfrontirati. I moramo preuzeti jednu odgovornu vrstu političkog djelovanja koja je ovdje, nažalost, na Balkanu potpuno izgubljena, rekao bi. I vratiti se, dakle, vratiti u centar čovjeka, njegova prava, njegove interese, njegove probleme. I kako su ovo povijesni ciklusi, ovo je jedan od tih povijesnih ciklusa koji nam je opet dat kao mogućnost da ova pitanja riješimo. A samo što sad mislim da više neće biti prostora za krađu vremena od bilo koga. Vrijeme se izgusilo, ne možete sjediti na dvije ili tri stolice sada, morate se čvrsto opredijeliti. Mi apsolutno nemamo alternativu u evropskom putu, evropskim vrijednostima, uvažavanju i biti dio jedne šire odgovornog konteksta. I ovdje je problem zato što se ovdje ključni politički akteri, nažalost, dosadašnjim načinom vladanja ne osjećaju dobro kad sjede za nekim širim stolom gdje se argumenti, vrijednosti, rasprava, uvažavanje. Znači, ako oni nisu dominantni, isključivi i naravno pitanje je da li uopće oni imaju kapacitet da naprave tu vrstu iskoraka i tranzicije i prepoznaju ove znakove vremena koji se dešavaju. Ja mislim, ako ne prepoznaju, da su onda sami odlučili o svojoj budućnosti. Još jednom ću se pozvati na vaš intervju u magazinu Dani iz 2013. Citiram, sve dok su ovakva dva entiteta, uvijek će biti otvoreno pitanje i trećeg entiteta. Moje pitanje je, je li to otvoreno pitanje jednako opasno i jednako nerealno kao unitarizam i separatizam? Pa što se tiče toga, znači, jasno je, dakle, ako ova situacija se bude zaoštravala u ovom smislu, znači, na neki način sve veće samostalnosti, izolacije sa krajnjim ciljem disolucije entiteta Republika Srpska, onda će se to pitanje, naravno, otvoriti unutar ovakve federacije. Ali ja sam upravo malo prije govorio gdje je rješenje. Rješenje je o institucionalnom pristupu. I u ovom trenutku, kad vidite bilo kod odgovornih političkih aktera koja zastupa određenu vrstu hrvatskih političkih pozicija, ne zagovara u ovoj fazi treći entitet, nego institucionalnu reformu unutar Bosne i Hercegovine, euroatlantski pristup i reformu izvornog zakona koja će Hrvatima omogućiti jednakopravnu poziciju. Dakle, mislim da tu treba tražiti rješenje i ja sam rekao, sad je taj povijesni moment gdje se treba fokusirati na traženje institucionalnog rješenja koja će ojačati i ukupne međunacionalne odnose u Bosni i Hercegovini i Bosnu i Hercegovini u cijelini. A šta će biti ako se to ne desi, o tome stvarno ne želim spekulirati. Moderirali ste 2019. godine raspravu o promjeni imena ulica u Mostaru koja nose imena raznih zločinaca iz Drugog svjetskog rata. Iz istočne strane grada su tražili da se brišu imena Mile Budaka i Jure Francetića, a s druge strane insistirali na ukidanju Titove ulice u Mostaru. Da li je uopće moguće upoređivati ova dva zahtjeva? Vidite, to je bilo vrijeme, dakle, kad nije postojalo gradsko vijeće u Mostaru. 2019. godina je u pitanju. I, znači, gdje su odgovorni ljudi, predstavnici međunarodnih organizacija, aktivisti iz nevladinog sektora, društveno angažirani ljudi se našli. To je bila jedna vrlo, vrlo konstruktivna rasprava u Gradskoj vijećnici u Mostaru. Eto, ja sam dobio prigodu i povjerenje da na tako jednom uvjetno rečeno osjetljivom pitanju bude medijator. Tu se pokazalo da ljudi su spremni razgovarati o svim otvorenim pitanjima i nužnosti civilizacijskog određenja prema prošlosti na način da se svi nazivi, bilo ulica, bilo institucija, usklade sa civilizacijskim određenjima prema ono što se desilo, bilo kroz fašizam, bilo kroz nacizam, ali isto tako bilo kroz komunizam kao totalitarnu ideologiju, što je također osuđeno i rezolucijama Vijeća Evrope. Tako da ja preferiram tu vrstu rasprave i očekujem da će se sada kroz Gradsko vijeće u Mostaru na neki način taj već rezultat jedne javne i argumentirane rasprave unijeti među one koji odlučuju i da će se u Mostaru smoći snage da se stvari počnu rješavati i da se vraća povjerenje. Mi moramo graditi kulturu sjećanja na žrtvu, empatiju prema žrtvama, ne samo svojim iz vlastitog naroda, nego prema svim nevinim žrtvama prvenstveno, a bilo je, nažalost, enorman broj kroz povijest, pa i u posljednjem ovom tragičnom ratu u Bosni i Hercegovini, tako da vjerujem da taj pristup jedan, da vi donosite odluke u svim sferama života koje neće iritirati ni na koji način. Još držite otvorenim pitanje načina političkog angažiranja u bliskoj budućnosti. Je li aktiviranje bilo posljedica procjene političkog trenutka ili približavanje izbora? Pa vidite, ja sam samo se u nekoliko navrata odazvao na pozive koji su, moram biti objektivan, bili zaista intenzivni i mene su iznenadili frekvencijom. Nažalost, nisam mogao svima pozitivno ni odgovoriti u ovih zadnjih nekoliko mjeseci i samo sam osjećao odgovornost da iz te prepoznavanja da se želi čuti što eto i ja mislim između ostalog na javnoj političkoj sceni i ukupnom javnom prostoru Bosne i Hercegovine. Smatrao sam da je minimum vlastite odgovornosti da kažete svoj stav o svim ovim pitanjima i u ovom trenutku se držim toga. Znači, u ovom trenutku se zaista držim toga i možda i ovo je jedan način bavljenja politikom. Ja sam rekao ponekad kad su me pitali, kad sam odlazio sa pozicije predsjednika stranke, šta će sada biti? Pa bit ću Martin Raguž, može se i to biti da ne morate imati neku funkciju da biste na neki način bili odgovoran član društva i ukupnih odnosa ovdje. Naravno, svi imamo odgovornost i ovi zahtjevi na neki način i određena vrsta inicijativa koji su došli prema meni mogu me samo učiniti odgovornim, dakle, da damo svi doprinos za jednu kulturu dijaloga. Znači, da se okanimo govora mržnje, teški olovni riječi, bar u ovoj fazi to bi bio ogroman iskorak. Da se međusobno uvažavamo, da strahove koje vi imate ja moram saslušati, da moram ustati mirno, bar minut, a ne da se kao fliper odbija ako se neko... Nažalost, to je postalo dominantno, niko nikog ne sluša, svaki iznosi svoje i time završava svoju ulogu. A Bosna i Hercegovina traži zaista sasvim drugačiji pristup, traži empatiju, traži uvažavanje, traži harmonizaciju. Ja sam uvjeren, dakle, kao što je Švicarska došla u jednu poziciju, to često ponavljam, nakon krvavih desetljeća sukoba i stradanja, bila je pod izborom ili se raspasti pod pritiskom okruženja ili se iznutra dogovoriti, što je bilo puno teže tada, ali su našli snage da iznutra nađu tu formulu i danas su superiorni u skoro svim parametrima, poželjni. Dakle, mislim da mi imamo tu vrstu potencijala, samo nam treba hrabrost i politička odgovornost da se ta jedna nova paradigma artikulira u skladu sa novim globalnim tektonskim poremećajima i da damo svoj doprinos na taj način. Ajmo gledati svi na taj način. A gdje će ko završiti u tom nekom smislu Naravno, uvijek je važno, ali nije presudno. Nije presudno. Ja zaista bi volio sutra da dođe jedna mlada politička generacija koja će biti bolja od svih nas, koja će imati ove, rekao bi, kriterije kao ishodišne za svoje političko djelovanje, respekt, dijalog, argumente, javno djelovanje, institucionalno djelovanje, kriterije, odgovornost da položi pred, da sluša, osluškuje šta je problem ljudi, izbjegavajući bahatost, nepotizam. Mislim da trebamo davati doprinos tome, pa ako smo imalo uspjeli kroz ovaj razgovor ukazati neke stvari, evo, to smatram vlastitim doprinosom. Hvala vam što ste bili gost Intervjua 1. Hvala i vama. Poštovani gledatelji i slušatelji Radiotelevizije Bosne i Hercegovine, gost Intervjua 1 bio je član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Martin Raguž.